Danas ćemo govoriti o gamerskim pojmovima čije ste značenje htjeli znati, ali se niste usudili pitati. Prvi na našem popisu je najpopularniji naziv za početnika, a to je nob ili ti noob. Naziv potiče iz doba Vijetnamskog rata, kada su se vojnici koji su tek došli u jedinicu nazivali slengom new boy. Na kraju se taj naziv skratio na noob, a kasnije na nob. Dakle, nob je pogrdni naziv za igrača koji igra igru kao da je početnik. Kamper je osoba koja pronađe neko skrovito mjesto na mapi i ostane na njemu gotovo cijelu igru. S tog mjesta lako ubija protivnike, a njega je teško srediti. Nitko ne voli kampere. A kada smo kod onih koje nitko ne voli, moramo spomenuti i spamere. U gamerskom svijetu to je ekipa koja stalno radi jedan te isti potez kako bi pobijedila u igri. Ako vas netko nazove Leroyom Jenkinsom, znači da baš i ne slušate uputstva. Naziv je postao popularan zbog YouTube videa u kojem igrači World of Warcrafta smišljaju plan napada, a Leroy si ode napraviti sendvič. Kada se vrati, naravno ne znajući za plan, odlazi u napad vičući svoje ime. Ostali ga zbunjeno slijede i zahvaljujući Leroyu bivaju ubijeni. Nešto slično Leroyu je i skraćenica YOLO koja znači You Only Live Once, a u gamerskom svijetu se upotrebljava kada netko namjerno ide u jako opasnu bitku iz koje vjerojatno neće izaći živ. Garry's Mode ili TG Mode je originalno bio mod za igru Half-Life 2, kojeg je napravio, da, pogodili ste, tip imenom Gary. Nakon velikog uspjeha, Valve je odlučio kupiti prava za mod i napraviti od njega igru koja je na neki način slična Minecraftu u kojem možete manipulirati objektima iz Source Engine igara. Melee je borba s mačevima, sjekirama, to jest borba bez korištenja vatrenog oružja. WOOT ili TWOT kažemo kada smo pobijedili protivnički tim. We own the other team. A neke pojmove poput teabagginga ne moramo ni objasniti riječima. Ok, znamo da ima još puno gamerskih pojmova, no toliko u ovom videu. Recite nam u komentarima koje pojmove vi smatrate da smo trebali objasniti i kao i uvijek lajkajte, šerajte i ako još niste, pretplatite se na naš kanal. Hvala!